očito ni za to novaca, kao što nema ni za vodovodnu mrežu koja evo cijeli zapadni Zagreb je bez toga vode najmanje tjedan dana. Pa uputili smo i službeno upit gradskim grobljima, ali nismo još dobili odgovore. Neslužbeno se barata informacijama da nemaju dovoljno izvršitelja i da nisu provedene neke od javnih nabava, pa tako i za evo, konkretno recimo primjerice za flaks, za običan za kosilice. Ali, kažem, nisu to samo zagrebačka groblja, to je stvar iz Zrinjevca, jer vidimo po pojedinim kvartovima da je doista trava narasla preko koljena. Naravno, ne pogoduje ni ovo vrijeme, ali evo, u zadnje vrijeme non stop pada kiša, pa evo tu sad apeliramo i na Zrinjevac i na gradska groblja i na kraju krajeva na gradonačelnika grada Zagreba da koliko god je moguće da pojača svoje interventne ekipe, da se dovede grad Zagreb u stanje kako je potrebno. Naziru li sad tu problemi u samom Zrinjevcu? Pa naziru se, naravno da se naziru. Ne? Kažem, opet ponavljam, stalno se vrti ta priča kako nema dovoljno izvršitelja. Napravljena je ta famozna restrukturiranje u cijelom holdingu, pa tako i u Zrinjevcu, ali ne vidimo da je to dovelo do rezultata. Očito treba tu neke dublje promjene i naravno jednim dijelom treba raditi, sad ovaj zadnji pregovori su iznijeli i povećanje plaća, ali očito nisu ni dovoljno atraktivna ta radna mjesta za naše građane. Kako komentirate pucanje ove cijele u Zagrebu na zapadnom dijelu, tjedan dana najmanje neće biti tople vode. Hrvatske vode se prepiru sa vodovodom jednom. Pa dobro, mislim, malo je tu smiješno da se tjedan dana prepiru. Mogu se prepirati prvi dan dok se ne ustanovi tko je doista kriv za pucanje tih cijevi. Nažalost, evo, već smo navikli, mislim, pucanje cijevi je kod nas praktički na nekoj tjednoj bazi. Ovdje je problem što se radi i o grijanju. Evo, nažalost, evo, mi smo duboko u svibnju, a vrijeme je jesensko, tako da se dosta naših sugrađana još i dalje grije. I sad ovaj cijeli zapadni dio grada nije u mogućnosti. Ali, po mojim informacijama, to je isključivo stvar vodoopskrbe i odvodnje. Mislim da mi ono, evo ga, problema mi zapravo nije samo u vodovod i odvodnji, pogledajte, evo ga, svaki vikend. Očigledno ne shvaćaju ozbiljno upravljanje prometom u gradu Zagrebu. Evo, svjedok sam osobno zadnjih par vikenda da semafori često usred ovih obrana ispadnu iz rada i da se cijeli vikend semafori ne dovedu u red. To je više nego žalosno da grad Zagreb nema interventnu službu sad od jedanput koja bi regulirala promet. Na Ilici, evo ga, ovaj vikend i prošli, dva semafora nisu radili. Na Trešnjevci isto dole i to stvara cijelu zastoj prometa. I sad pitanje je li danas na Čošku ulici Črnomerac Ilice proradio, cijeli vikend od petka nije radio. Je li ispao van zbog ovih vlažnih uvjeta osigurač? Do sada se te stvari su rješavale, ovo radimo nepotrebne gužve po gradu, Zagrebu i zastoje, a druga problem je možda i pitanje javne nabave, što mislim da je generalni problem cijelog zagrebačkog holdinga i uzrok 90% ovih problema od zeta, semaforizacije hrvatskih cesta Zrinjevca, jer javna nabava se nažalost radi ofrlje i sa zakašnjenjem prema onoj šta nam trenutno treba. A postupak sam traje od mjesec do dva dana da bi uopće uspjeli napraviti nekakav raspisat natječaj za javnu nabavu i onda još isto imate sad opet favorite firme kako je imao bivši gradonačelnik Bandić svoje Liblinge, sad i Tomašević ima firme koje su mu prihvatljivije da dobe posao od ovih drugih. Nažalost, grad stoji kod taoc takve situacije. Evo. Da, mene zanima vezano za pčele. Znači, razna svjetska istraživanja su već dokazala da u velikim svjetskim gradovima u kojima se to provodi zapravo nije održiva opcija. Isto kao što se udruge životinja u Zagrebu bore protiv tog načina uzgoja pčela. Pa mene zanima zašto vi mislite da bi ta, ja bih to nazvala pčelarskom kontracepcijom, znači dovođenje zapravo lažnih pčela, zašto bi to trebalo doprinijeti bioraznolikosti i održivosti? Ovako, ajmo razjasniti jednu stvar. Nemate lažnih i divljih pčela. I ove, znači, pčele, nemate iz uzgoja pčele, sve su one bile neka divlja. To je, to znam koja je informacija iz prijatelja životinja. Ako ih vi kontrolirate, znači pčele vam se roje tijekom svibnja i lipnja u strogo kontroliranim uvjetima, pa gradovi kao što su Beč, Ljubljana, Pariz, znači Pariz vam ima čak svoju ekološki zaštićenu proizvodnju pčela.
Beč godišnje sufinancira 5000 košnice na području grada Beča da bi se oprašivale na prirodni način parkovi i njihova poljoprivreda. Ljubljana vam sa druge strane dijeli građanima za Dan planeta Zemlje medonosno bilje da bi održale pčele u samoj Ljubljani. Sve znanstvene činjenice možete provjeriti na poljoprivrednom fakultetu. Ne ulazimo u udrugu prijatelji životinja koji su amateri i s time se parcijalno bave. Ja sam se raspitao i na poljoprivrednom fakultetu gore i kod kolega koji vele zapravo da je svjetski dokazana priča, znanstveno dokazana, da kvaliteti života i raslinja u bilo kojim gradovima odgovara uzgoj pčela. Samo moraju biti u kontroliranim uvjetima, a to znači da imate jasno propisano. Niko neće, evo ga, moj otac imao prije 20 godina pokojnih pčela i niko vam u gradu Zagrebu neće imati pašnjak od ne znam, od 100 košnice. Imaćete 2-3 košnice i to na ovim prigradskim naseljima. Kod nas je apsurd da gore u podsljemenskoj zoni, gdje je zelena, da imate probleme sa oprašavanjem i za zagrebačke OPG-e, vam nije dozvoljeno uzgajanje pčela. Nije vam dozvoljeno u Sesvetama, koji je zapravo polururalni dio, tamo je 1/3 Zagreba, vam je ruralna zona gdje ne smijete uzgajati pčele. To sve spada pod grad Zagreb. Brezovica spada pod grad Zagreb. Znači, može se urediti, samo treba imati dobre volje, a ne biti isključiv i saslušati struku sa druge strane. Pa po anketama koje je povela i ta pčelarska udruženje pčelara, 80% građana vam se izjasnilo da je za uzgajanje pčela. Na uzorku od 1000 građana platila se agenciji 20.000 kuna. Mišljenje građana se trebalo isto kao ankete za sve zapravo političke stranke. Za ovo pitanje je bilo isto napravljena anketa, tako da mi se čini da je utemeljena i u mišljenju građana grada Zagreba. Treba saslušati jednu i drugu stranu, ako nismo isključivo društvo, ako smo demokracija. Ali mislim da oni zaslužuju pozornosti gradonačelnika i gradskog ureda. Da ih barem primi, a ne da se ne može doći do gradonačelnika pa gore nego do predsjednika Republike. Znači, nije vam primio gradonačelnik, unatoč zahtjevima, već 2 godine, predstavnike pčelarskih udruga i zajednica, niti ove famosne službe pčelarske 112, nije ih primio on osobno na razgovor, neki su ga pomoćnici pročelnika, u najboljem slučaju jedanput pročelnica koja je rekla da će prenesti informacije gradonačelniku. I sad vidimo 5 mjeseci da nije prenijela ne informacije, nego da nisu potpisali jedno obično odobrenje. Ja već s tim imam osobno zapravo imam iskustva jer sam na državnoj razini urigirao kod Hrvatskih voda u uređenju onog famoznog velikog potoka i klizišta na Valpotićevoj, gdje sam zahtijevao da Hrvatske vode završe taj projekt do kraja. Na državnom proračunu Hrvatskih voda se ugradilo 8 milijuna kuna da se projekt šetnice uz veliki potok završi uređenje potoka. Grad Zagreb 2 godine nije bio u stanju sad potpisati suglasnost. Ja sam ratovao protiv Bandića na tome 10 godina. Možete samo vratiti možete, na pčele i možete. Na bioraznoliko. Zanima me koje onda još zelene inicijative podržavate kao politička stranka? Pa znači, onog što smo pričali od gospodarenja otpada do sada što smo imali, uređenje parka za životinje. U gradu Zagrebu ne vidimo da se ništa po tome napravilo, što više onaj park se zatvorio, jedini koji je bio uređen na Zrinjevcu. Dole smo dobili potpise i 3000 građana na kraju zbog toga koji su se bili protivili zatvaranju parka. Nažalost, možemo i gradonačelnik su inzistirali na zatvaranju parka i zatvorio se. Da će se napraviti novi u dogledno vrijeme, na kraju se ispalo da godinu dana se nije napravilo ništa, neki psi se istričavaju uz dječje igralište gdje postoji opasnost svakodnevno da neko strada. Oko to što se tiče zalažemo se za to i da se Sljeme djelomično zatvori za promet. Ali o tome će biti tema koju ćemo, recimo, naših zelenih politika možda napraviti iznest u jednom od sljedećih tiskovnih konferencija. Mislim da su tu podbacili, znači, gospodarenje otpada, pogotovo je rupa bez dna u gradu Zagrebu, ovaj način na koji se svača gospodarenje otpada je kao da su i Bolek i Lolek radili ovaj plan doslovno. Ljudi koji su njim bili u gradskoj upravi, koji nisu bili stranački kompromitirani, su otišli, iako njim je koalicijski partner predlagal da se na njima temelji zelena politika. Mi na kraju, evo ga, sa zelenim politikama bi sve van izvozili. Mulj izvozimo Mađarima, radioaktivni otpad plaćamo Slovencima 40 milijuna eura. Sa smećem se razmišljalo da se prepustimo austrijskim energanama uz cijenu od 200 milijuna.
što je na kraju se pokazalo da je to njima preveliki zalogaj. Što isto se radi zapravo u Rijeci, samo baš me zanima sad kad ove godine istekne poticaj države, kako će Rijeka plaćati. Mi dole Rijeku znate sami koliko su troškovi za izvoz otpada koji Italijani u energanama spaljaju. Do sad financira država. Građanima Rijeke će otići gore za 300% računa nakon toga. Apropo zelenih politika, samo da još nadopunim kolegu, mi smo i u Gradskoj skupštini inzistirali, ja sam to i prije godinu dana, da se konačno skupi hrabrost i da se donese odluka o izgradnji i kompostane i centra za gospodarenje otpadom. Tu se nismo pomakli, nažalost, ni milimetra, evo, u gradu Zagrebu i to i dalje. I veliki troškovi su za obradu otpada i jednostavno treba donesti odluku, ne, da li će se raditi u Novskoj ili će se raditi neka alternativna lokacija, ali za to smo već toliko vremena potrošili i novaca. Grad Zagreb je preko 50 milijuna kuna već potrošio u izradu dokumentacije i kupnju zemljišta na Resniku i tu jednostavno u jednom trenutku treba odlučiti. S druge strane, evo što ste rekli, zelenih politika, evo mi smatramo da je jedna od pozitivnih, mislim da je to odlična stvar su ovi sunčani krovi u gradu Zagrebu, znači subvencioniranje izgradnje solarnih panela, prvenstveno na zgradama u vlasništvu grada Zagreba, a onda i na javnim zgradama i privatnim zgradama u gradu Zagrebu. I samo bi još jednom ponovio koliko se vidi šta je njima u fokusu, znači evo opet ponavljam, ta izmjena ulica ide po hitnom postupku, a ni dan danas, evo, punih 5 mjeseci nakon uvođenja eura, još vam nisu usklađeni, recimo, automati za izdavanje karata od Zagreb parkinga na euro. Evo, toliko o tome šta je prioritet u gradu Zagrebu.